upoznamo vas s kulturno-povijesnim spomenicima koje možete uočiti šetajući se otokom. Otok Šolta je naseljen još od pradavnih vremena. U tome svjedoči ime Šolta kao i brojni predmeti i građevine koji su nam ostavili njezini davni stanovnici. Otok Smokava ili Olintija je ime koje su joj dali stari Grci. Rimljani su je nazvali Solenta, što znači otok sunca, to su ime preuzeli Hrvati. Rimljani su nam ostavili pola stupova, zidina, kamenih resova. Očuvani ostaci bazilike u Grohotama. Sagrađena u 5. ili 6. stoljeću, pod je bio napravljen od mozaika. Ne možemo ih vidjeti, zato su zatrpani. Zbog čestih napada gusara Šoltani su radili kule za obranu. U Grohotama su sagradili 3 kule. Najbolje je sačuvan kaštel Slavić. To je danas općina. Kaštel je sagrađen vjerojatno 17. stoljeća. Sačuvan je kaštel u Rogaču. I dvorac u Maslenici, Martinis Marki. Današnje crkve Svete Jele nalazila se starokršćanska crkva. Očuvani su zidovi iz 6. stoljeća. Na te zidove ugrađena je crkva u 18. stoljeću.
Svete Jele, kao oltar je sarkofag. Nalazimo se u Fontanskom polju, između Donjeg i Srednjeg sela. Ovo je crkvica Svetog Mihovila. U njoj najvrijednije su freske ili zidne slike. Jedna freska pokazuje 3 lika, Krista, Mariju i Svetog Ivana. Nastala je u 13. stoljeću.